Zdravo dragi moji, evo danas sam odlučila da snimim jedan video nakon malo kraće pauze. Znate svi da sam zauzeta, da nemam vremena baš toliko, ali evo odlučila sam da danas pripremim zimnicu. Znači pripremat ću punjene paprike sa kupusom, prirodne, bez konzervansa, vinobrana, to ste već naučili svi od mene. Pokazat ću, evo pogledajte, moje glavice kupusa, već sam vam pričala da pucaju. I saznala sam prije par dana od jedne žene da je ovo vrijeme kupusu da se sječe. Znači da ga više ne čekam. Ovo znači da je kupus zrel i zbog toga mi glavice pucaju. To nisam znala do prije par dana. I evo da vam pokažem. Ovdje gdje je kupus, ja sam već posadila krompir. Evo pogledajte. Prije par dana, nema možda 3 do 4 dana. Evo krompir je već iznikao. Pa nadamo se da će biti mladog krompira ovdje. Pogledajte kako je lijepo. Evo sad ćemo nasjeći glavice kupusa, nabrati paprike i idemo pripremiti odličnu zimnicu. Ovu kao što znate ide mojim kokama. I već je polako vrijeme da ovo sklonim da mi može krompir izrasti lijepo. Ovdje imam i par mladih glavica, njih ću ostaviti. Ove sve što mi pucaju, one idu danas u salatu. Koke se raduju svom ručku. Idemo malo dobro divno našeg patka i on voli kupus. Evo posle kiše je baš povrće krenulo. Ova jedna sjemenkica je ovdje nikla sama. Ali evo pogledajte kako su lijepo krenule. I baš nam je žao da je sklonimo. Ona je onako nikla sama pored zida. Sačekat ćemo da porastu ovi, pa ćemo onda. I moje smokvice, prva im je godina, već smo otkinuli par. Evo vidite. Ova još dan, dva izrela je. Nekoliko smo otkinuli već, bile su lijepo uzrele. Rotkvice posijane prije par dana. Će za koji dan biti već za salaticu. Ubraćemo i paprike. Ja ću ovaj put ubrati malo sitnije paprike da bi mogu stati u galu. I pošto mi je teško da ih ovako otkidam, jer ovo su gredice. Morat ću da ih siječem makazom. Ovo su gredice i onako baš je... Pogledajte kako su lijepe. Nisu prskane ni sa čim, samo ih zaljevamo čistom vodom. Ovo će mi danas biti dovoljno. Pogledajte koliko još tih paprika ima. Ovdje imaju baš onako sve vrste paprika. Nisam ih odvajala, nego sam posadila sve zajedno. Još su malo sitne. Znači za ovu salatu vam ne treba puno sastojaka. Potrebne su vam paprike, kupus, sol, šećer i kiska. Bez konzervansa, vinobrana. I idemo pripremati. Polako ćemo krenuti sa pripremom. Evo, prvo ćemo nasjeći kupus. Znači, prvo ćemo isjeći glavice kupusa da ih možemo posoliti i ostaviti da nam odstoji, da malo omekše.
kupusu ćemo očistiti ovo sve. Vidjeli ste kako je popucao, znači ove sve crne dijelove treba da odstranimo. Kao što ste već vidjeli u par videa kada pripremam zimnicu, ja siječem kupus s ovim. Ovo žene na mom kanalu zovu spravica. Nisu, kaže, znale da s ovom spravicom može da se siječe. Pa evo, brzo, jednostavno i lako se s ovim isjecka velika količina povrća. Ja ovdje imam neka 3 kg kupusa i 2 kg paprika. I evo sad kad sam nasjeckala ovaj moj kupus, sad ću ga lijepo posoliti i izmiješati. Pa posolite ga otprilike onako jedno 4 kašike soli staviti. Izmiješat ću ga da malo omekša dok ja očistim papriku. Sad ćemo očistiti paprike od sjemena. Ovo je super stvar, ovo bi preporučila svakom da sebi nabavi. Za punjenje paprike, tufahije, ovakve paprike kada spremate zimnicu, bilo šta, pogledajte kako se lako pripremi. Ne ostaje sjeme ništa. Sad ćemo i paprike malo nasoliti. Znači ovako unutra malo nasolite paprike. Pošto ovo sve solimo, poslije će nam trebati samo 3 kašike soli u smjesu koju budemo raditi. Sad ćemo ovo malo da očistimo pa ćemo da nastavimo. Sad ćemo da napunimo paprike. Evo, kao što ste vidjeli, očistili smo ih lijepo. Nije nam ostalo unutra sjemena. Ovdje možete naravno dodati lovorov list, biberu, zrnu, peršun. Mi volimo samo ovako paprike i kupus. Za ovo možete koristiti paradajz paprike ili paradajzuše. Znači bitno je samo da su onako malo manje paprike. Možete ih naravno pakovati u kantice, u bure, ako pravite veću količinu. Jer neće se pokvariti. Pokazat ću vam sad na koju ćemo smjesu napraviti, pa ćemo to skuhati i sa tim zaliti. Vidjeli ste već par mojih videa da ja uvijek kuham
ovu smjesu s kojom zaljevam paprike. I sad ćemo da napunimo ove paprike ovdje u galone. Lijepo poslažemo. Ovdje ovaj veći ću staviti ove malo veće paprike, manje ću ostaviti za ove manje galone. Vidite kolika paprika vam treba za galon. Sad ćemo pripremiti smjesu koju ćemo ići da prokuhamo, pa ćemo sa tim da zalijemo paprike. Znači ovdje imam 300 ml alkoholnog sirčeta, evo ovog 9% alkoholnog sirće koji uvijek koristim. Stavit ćemo 4 kašike soli. Soli nemojte staviti puno jer smo solili kupus i paprike. I stavit ćemo 2 kašike šećera. Ovdje ćemo staviti 2 litra vode. Ovu smjesu ćemo sada staviti da nam prokuha, pa ćemo sa vrelim zaliti ovu našu salatu. I evo ja sam vodu nasula, zaboravila sam snimiti kad se skuhala. Ovdje sam stavila, pošto mi je ostalo vode, 1 glavicu kupusa isjekla. Nek se nađe, bit će to ukusno. I evo, ovako pripremljena zimnica može da stoji do godinu dana. Nadam se da vam se dopao ovaj moj recept. Ako je tako, lajkujte, pretplatite se na moj kanal ukoliko to niste. Hvala vam što me pratite i što me svakodnevno podržavate.